mi smo trebali dati 3-4 gola. Ja mislim da smo prvo po vrijeme imali, znači da je bilo realno da bude jedno... Imali su oni stativu nešto izvanka. Međutim, ja sam zadovoljan. Ja sam zadovoljan. Znači, važno je bilo danas pobijediti prije ove važne utakmice u srijedu. Znači, na poluvrijeme trebali sa 3 razlike za nas. I dosta često u nogometu kad ne zabiješ primiš. Zato mi je posebno važna ova pobjeda gdje su momci pokazali jedan pravi pobjednički mentalitet gdje su se znači do kraja, do zadnje minute borili za svaku loptu. Prema napred, drugo poluvrijeme smo normalno kreirali malo manje, to je i normalno. Ne možeš imati 6-7 šansi na utakmici. To je vrlo teško. Jel? Znači, čestitka momcima. Znači, važna pobjeda za naše samopouzdanje pred utakmicu u srijedu. Nije lako doći ovdje u Poljudu debitirati, znači odigrat protiv jednoga Smoje koji je već, vidite, jedan veteran, 35 godina, znači, međutim mislim da su momci dobro ušli, da su dali svoj doprinos ovoj pobjedi, odradili to onako kako se od njih očekivao i bit će prilike za njih i za druge mlade koji dolaze, znači imali smo Tončija Mujana prošlu i pretprošlu, šteta što se ozlijedio, znači dao je jedan dobar impuls prošloj utakmici, sad su ušla njih dvojica, dolaze novi mladi juniori koji će više prilike imati do godine, znači odnosno od priprema. Pa Maglica je jedan od naših važnih igrača, znači jedan od naših napadača, najkvalitetnijih. On dugo vuče taj problem sa svojim aduktorom, tako da je on u biti danas i zatražio izmjenu. Međutim, mislim da je odigrao sasvim pristojno i ja sam zadovoljan s njim. Treća jedna zrela utakmica gdje nam je protivnik kreirao jako malo, a mi smo kreirali dosta. Znači mi smo u ove 3 utakmice imali sigurno jedno, ne znam koliko točno, ali 7-8, ako ne možda i više, pravih prilika za gol. Zabili smo što smo zabili, rezultat je taj koji smo imali u ove 3 utakmice, ali meni kao treneru znači je važan je dojam. Normalno da to opet u fazi napada mora biti bolje, ali to opet ovisi o pojedincima, tako. Čujem da će biti gore velika brojka naših navijača, znači ljudi žive za ovo, osjeća se na svakom kantunu za ovo finale i mi svi jedva čekamo zajedno s njima da to počne i znam da ćemo se u biti osjećati u Maksimiru kao kod kuće.